Ravnogorski advent ove je godine započeo uz izložbu slika gluhog umjetnika Slobodana Amona Juričića, koja je uz potporu Udruge gluhih umjetnika Svijet tišine otvorena u Domu kulture. Jedinstvena izložba predstavila je zanimljiv opus ovog umjetnika, koji je ujedno i jedini gluhi crtač grafita u Hrvatskoj. Dragi gledatelji, lijepi pozdrav i dobrodošli u novu epizodu televizije Ravna Gora. Izložba slika otvorila je ovogodišnji advent te istaknula važnost inkluzije i podrške umjetnicima s invaliditetom. Slobodane, recite nam nešto o sebi. Koliko dugo i kako djelujete? Dakle, ja sam Slobodan Jurišić. Ovo su moji radovi, grafiti razni. Puno godina radim, jako puno, 25 godina se bavim slikarstvom. Prije sam bio u Splitu na festivalu grafita 2010. godine. 2003. godine je bila moja prva izložba samostalna ovdje. A 2013. je u Goranki bila druga izložba, a sada je ovo treća zapravo moja samostalna izložba. Koliko vam znači potpora Udruge gluhih umjetnika u organizaciji ove izložbe? Jako sam sretan i dobio sam poticaj nekakav zato što su oni došli ovdje. Kako je tekao vaš umjetnički put? Ja sam počela od malena crtati, ja sam išla u školu Slava Raškaj u Zagrebu za gluhu djecu i od malena kao mali dečko sam već volio crtati i tako sam rastao sa slikanjem. 1991. sam počeo sa grafitima. Gdje ih sve oslikavate? Imam puno murala koja sam napravio na dječjim vrtićima, kafićima i to proširujem sada i puno radim na tome. Izložba je organizirana uz potporu općine Ravna Gora i turističko-informativnog centra Ravna Gora, te uz stručnu podršku Udruge gluhih umjetnika Svijet tišine iz Zagreba. Gospođo Šagovac, recite nam nešto o vašoj udruzi. S kojom idejom je nastala? Moje ime je Vanda Šagovac, ja sam gluha osoba. Ja sam osnovala 2006. godine udrugu. Razmišljala sam o osnivanju za gluhe umjetnike. Moj cilj je pokazati da smo mi ravnopravni sa gluhim i čujućim osobama u umjetnosti, da nema tu razlike. Kada se vidi slika, ne zna se ko je to radio. Bez obzira je to invalidna osoba, čujuća, gluha ili slijepa. Kako je došlo do organizacije ove izložbe? Izložbu u Ravnoj Gori želimo zapravo dati podršku Slobodanu Jurišiću jer ga nismo poznavali, ali zahvaljujući Facebooku našla sam Slobodana, gledala kako on radi i onda sam mu se počela javljati i gnjaviti ga. Primijetila sam da je on jedina gluha osoba u Hrvatskoj koja radi grafite. To me iznenadilo, znam da je to teško, ali interesantno. Pitala sam ga kako je to radio, kaže da se borio i da je dugo sam učio. On je amater, ali ipak, njegovi radovi pokazuju kao rad vrhunskog umjetnika. Naši članovi udruge su došli ovdje iz Zagreba i iz Rovinja da daju podršku Slobodanu. Izložba slika Slobodana Juričića nije samo umjetnički događaj. Ona je snažna poruka o upornosti, ljubavi prema stvaranju i važnosti podrške zajednice. Ovi radovi, ispunjeni bojama, energijom i pričama, svjedoče o tome kako umjetnost prelazi granice tišine i postaje univerzalni jezik.